Dobar dan. Prošli puta smo opisivali ionizirajuće zračenje. Danas idemo korak dalje. Upoznat ćemo se s primjenom radioaktivnog zračenja, te vidjeti kako ono utječe na sva živa bića. Kako je tehnologija igrala važnu ulogu kod istraživanja radioaktivnih zračenja, tako je istraživanje radioaktivnih zračenja pomicalo granice tehnologije. Svi se pitamo, kako radioaktivno zračenje utječe na sva živa bića? Je li sigurno? Kako utječe na okoliš? Nisu sve nuklearne reaktore napravili ljudi. Postojanje prirodnih nuklearnih reaktora predvidio je 1956. godine Kuroda. Prvi takav primjer pronađen je 1972. godine u mjestu Oklo u afričkoj državi Gabon. Tamo postoji poznati geološki sustav u kojem je uran toliko prisutan da je prije milijun godina bio spontano nastao prirodni nuklearni reaktor, premda veoma mali. On gori već preko 150.000 godina. U današnje vrijeme koncentracija urana je oko 0,7%. Voda u obližnjoj rijeci periodično se zagrije do isparavanja tijekom 30 minuta. Zatim se reaktor ponovo ohladi tijekom 2,5 sata. I tako u krug. Potvrđena je stalnost zakona prirode. Proučavanja su pokazala da je i prije 2000 godina sustav bio isti kakav je i danas. Nisu samo opasne nuklearne bombe i nuklearni reaktori. Razlog su našli 1934. godine Frederic Joliot i njegova supruga Irena. Kćerka Pierre i Marie Curie, a to je umjetna radioaktivnost. Otkrili su da elementi koji su ozračeni alfa česticama postaju i sami radioaktivni. Oni su našli da alfa čestice pretvaraju aluminij u radioaktivni fosfor. Odnosno, skoro svi materijali postaju radioaktivni kada se ozrače alfa česticama, neutronima ili gama kvantima. U stvari, samo jedan važan nuklearni reaktor nije opasan za čovječanstvo, a to je Sunce. Radioaktivni izotopi primjenjuju se i u arheologiji. Iz svemira Zemlju konstantno napada kozmičko zračenje, koje u atmosferi izaziva nuklearne reakcije. Jedan od produkata tih nuklearnih reakcija je i radioaktivni ugljik 14, koji nastaje pri sudarima neutrona s jezgrama dušika. Ugljik 14 raspada se s vremenom poluraspada od 5730 godina prema ovoj nuklearnoj reakciji. Količina ugljika 14 u atmosferi približno je konstantna. On se, kao i ostali ugljikovi izotopi, unose u žive organizme hranom i disanjem. Kako sudjeluje u izmjeni tvari s okolinom, njegov udio u tkivima živih bića je konstantan. Uginućem biljaka i životinja prestaje izmjena tvari s okolinom, ali se radioaktivni raspad ugljika 14 nastavlja. Određivanjem udjela izotopa ugljika 14 u pojedinim uzorcima može se odrediti njihova starost. Na taj način se sa vrlo velikom točnošću, oko plus minus 30 godina, može utvrditi starost arheoloških nalaza. Metoda je primjenjivana na uzorke starosti do 60.000 godina. Radioaktivni izotopi koriste se i pri određivanju starosti geoloških uzoraka neorganskog podrijetla. Apsolutno datiranje fosila starijih od 50.000 godina zahtjeva metode kao što su uran-olovo metoda, kojom se određuje odnos urana 235 i olova 207 ili urana 238 i olova 206. Takvi su izotopi rijetki u samim fosilima, ali se zato pojavljuju u okolnom sloju stijena, te daju približnu dob za starost fosila. Radioaktivnost primjenjuje se i u svrhe sigurnosti. To su detektori dima koji sadrže male količine radioaktivnog izotopa Americi-241 koji se proizvede nuklearnim reakcijama. Alfa čestica koja se emitira prilikom raspada ionizira zrak i stvori malu struju naboja koja se mjeri osjetljivim uređajem.
Kada dim uđe u detektor, i oni se uhvate česticama dima, te se struja naboja još smanji i tada se alarm uključi. Primjene radioaktivnosti u industriji su mnogobrojne. Naučili smo da s debljinom materijala opada djelovanje zračenja, te je moguće odrediti debljinu materijala određivanjem opadanja gama zračenja. To se koriste u industriji kao što je automobilska industrija za testiranje kvalitete guma. Nadalje, u avioindustriji za testiranje mlaznih motora i za testiranje konstrukcija dizala i žičara. Izotop Kalifornij 252 koristi se za aktiviranje drugih izotopa neutronima kojima se provjerava prtljaga putnika u avionima zbog moguće eksplozivne naprave u prtljazi. U Hrvatskoj raspolažemo višenamjenskim panoramskim uređajem za ozračivanje gama zrakama Cobalt 60 u laboratoriju za radijacijsku kemiju i dozimetriju Instituta Ruđer Bošković. Pomoću tog uređaja tretiraju se muzejski eksponati radijacijskom tehnikom u sklopu restauracije i očuvanja predmeta kulturne baštine. To se primjenjuje na predmete koji su izrađeni od materijala organskog podrijetla, jer su oni podložni razgradnji zbog utjecaja insekata koji nastanjuju predmete i hrane se njihovim materijalima, na primjer celulozom i proteinima. Biocidni učinak zračenja zasniva se na svojstvu zračenja da uzrokuje kemijsko oštećenje molekula DNK bioloških zagađivača u svim stadijima životnog ciklusa. Ovisno o vrsti štetočina, određuje se potrebna apsorbirana doza zračenja. U poljoprivredi se obilježavanje hrane može pratiti njeno širenje po pojedinim dijelovima biljke. Na sličan način može se ispitati i kvaliteta i položaj cjevovoda ispod zemljine površine. U živoj stanici zračenje utječe na životne funkcije stanice, a time i na živa tkiva, organe i organizme. Posljedica tog djelovanja je promjena funkcije stanice, promjene gena pa i smrt stanice. Biološko djelovanje radioaktivnog zračenja koristi se u terapiji zračenja. Jednako zračenje ne uzrokuje kod svih stanica jednako djelovanje. Razlikuje se osjetljivost pojedinih stanica, a zbog razlike u osjetljivosti stanica, velika je razlika u posljedicama ozračivanja različitih tkiva, organa i organizama. Ukupni učinak zračenja na čovjeka dijeli se na dvije komponente, somatski učinak i genetski učinak. Posljedice somatskog učinka na ozračenoj osobi mogu biti rane, poremećaj krvne slike, smanjenje broja crvenih i bijelih krvnih stanica, oštećenje kože, rak pluća, smanjenje plodnosti te skraćenja života. Posljedice genetskog učinka na potomstvo obuhvaćaju oštećenje rasplodnih stanica prije oplodnje, oštećenje ploda i mutacije gena. Doze zračenja koje prima čovjek ili bi ih mogao primiti u nekim predviđenim ili nepredviđenim situacijama razvrstavaju se na prirodne doze. O prirodnim dozama već smo pričali. Čovjek je priviknut na tu dozu i vjeruje se da ne uzrokuje znatnije biološke učinke. Slijede dopuštene doze. To su doze koje čovjek prima zbog ljudskog djelovanja. Međunarodna komisija za zaštitu od zračenja preporučila je da sve doze moraju biti toliko male koliko je to razumno s obzirom na ekonomske i društvene činitelje. Slijede granične doze. To su doze koje su propisane zakonskim aktima. To su vrijednosti dozimetrijskih veličina koje se ne smiju prekoračiti ljudskim djelovanjem. Odnosno, to su doze koje se odnose na rad s izvorima ionizirajućih zračenja. Nadalje, slijede kritične doze. One već uzrokuju teška oštećenja zdravlja i prve smrtne slučajeve. Danas se smatra da su za čovjeka kritične doze one koje su veće od 0,25 siverta. Propisano je da se nakon jednokratno primljene tolike doze mora obaviti specijalistički liječnički pregled. Sljedeća je nadkritična doza.
smatraju se vrlo opasnim, naročito ako su primljene jednokratnim ozračivanjem u kratkom vremenu. Procjenjuje se da nakon doza viših od 3 siverta svi ozračeni teško oboljevaju, a nakon doza viših od 6 siverta svi koji su ozračeni umiru u toku nekoliko dana. Zato se ta doza smatra pragom smrtnosti. Smrtnost je mnogo manja ako nije ozračeno cijelo tijelo, posebno ako nisu ozračeni trup i glava. Rasprava u vezi uporabe nuklearne energije još uvijek traje. Neki smatraju kako je ona neiscrpan izvor energije, te da je ona ekološki najprihvatljivija unatoč mogućim nesrećama. Zračenja koja nas okružuju i u sigurnosti našeg doma zanemariva su, ali neka trebamo izbjegavati. Tu se ubrajaju i rengenske snimke, odnosno CT. Ljudi koji su često izloženi radioaktivnim materijalima trebaju paziti na godišnju dozu izloženosti zračenja koja iznosi 50 milisiverta. Izvori radijacije u našoj neposrednoj blizini, televizija 10 na minus 5 siverta godišnje, mobiteli i kompjuteri 11 puta 10 na minus 5 siverta godišnje, putovanja avionom od 2 puta 10 na minus 5 siverta do 3 puta 10 na minus 5 siverta za prekooceanska putovanja, pušenje cigareta 0,013 siverta godišnje. Kako je radijacija postala sastavni dio našeg života, postoji i aplikacija pomoću koje možemo očitati razinu radijacije oko nas i procijeniti svoju izloženost ionizirajućem zračenju. Instalirajte i provjerite. Krenimo riješiti koji primjer sa dosadašnjih ispita državne mature, vezani uz zakon radioaktivnog raspada. Prvi zadatak s ispita državne mature, koju jezgru emitira atomska jezgra pri alfa raspadu. Ponuđeni odgovori: A. vodik, B. deuteri, C. trici, D. heli. Prisjetimo se. Alfa radioaktivni raspad možemo zapisati u ovom obliku. Alfa čestica je jezgra helijeva atoma. Zaključujemo točan odgovor D. Riješimo i ovaj zadatak. Neki element ima vrijeme poluraspada jedan dan. Koliki se postotak početnog broja čestica toga elementa raspadne nakon dva dana? Ponuđeni su odgovori: A. 25%, B. 50%, C. 75%, D. 10%. Nakon što smo pročitali zadatak, zapišemo se zadane veličine te veličinu koju trebamo izračunati. Prisjetimo se, prema zakonu radioaktivnog raspada broj čestica koje ostanu nakon vremena T dan je ovim izrazom, a broj čestica koje se za to vrijeme raspadnu određen je prema ovom izrazu. Povežimo ove dvije jednakosti. Sada ćemo izlučiti N0. Uvrstimo zadano vrijeme i zadano vrijeme poluraspada, te dobijemo delta N jednako je N0 što množi 1 minus 2 na minus 2. Računamo delta N jednako je 3 četvrtine N0, odnosno delta N jednako je 0,75 N0. Iz toga slijedi da se raspadne 75% toga elementa, odnosno točan odgovor je C. Kako smo mogli još riješiti ovaj zadatak? Preko definicije vremena poluraspada. Prisjetimo se. Vrijeme poluraspada je vrijeme nakon kojega se raspadne polovina radioaktivnih čestica. Nakon jednog dana raspadne se 50%, a nakon još jednog dana raspadne se 50% od 50%, a to je 25%. Prema tome, ukupno se raspalo 75% čestica. Riješimo i sljedeći zadatak s državne mature. Vrijeme poluraspada neke atomske jezgre iznosi 8 minuta. Broj jezgri u početnom trenutku je N0,
koliko će se jezgri raspasti nakon 32 minute. Ponuđeni odgovori: a. 15 šesnaestina N0 jezgara, b. 1 šesnaestina N0 jezgara, c. 7 osmina N0 jezgara, d. 1 četvrtina N0 jezgara. Probajmo sada zajedno riješiti ovaj zadatak na pamet, polazeći od poznatog vremena poluraspada. U zadatku je zadano da je vrijeme poluraspada neke atomske jezgre 8 minuta. To znači da nakon 8 minuta preostane N0 polovina jezgri. Pitamo se koliko ostane jezgri nakon 16 minuta. Nakon 16 minuta preostane N0 četvrtina jezgri. Idemo dalje. Koliko ostane jezgri nakon 24 minute? Nakon 24 minute preostane N0 osmina jezgri. I na kraju, koliko ostane jezgri nakon 32 minute? Nakon 32 minute preostane N0 šesnaestina jezgri. Ako je toliko jezgri preostalo, onda se raspalo 15 šesnaestina N0 jezgri. Slijedi još jedan zadatak. Vrijeme poluraspada izotopa stroncija je 29 godina. Početna masa toga izotopa stroncija u uzorku je 60 grama. Kolika će biti masa tog izotopa stroncija u uzorku 100 godina kasnije? Zapišimo si zadane veličine te veličinu koju trebamo izračunati. I ovaj zadatak rješavat ćemo pomoću zakona radioaktivnog raspadanja, koji prikazuje koliki je broj čestica preostao nakon vremena T u uzorku. Masa uzorka proporcionalna je broju jezgri. Prema tome možemo zapisati ovaj izraz. Uvrstimo sve poznate veličine, izračunamo, te dobijemo da je masa izotopa stroncija u uzorku 100 godina kasnije 5,5 grama. Riješimo i ovaj zadatak. Koliki se udio početnog broja radioaktivnih jezgara raspadne nakon isteka 3 vremena poluraspada? Ponuđeni su odgovori: a. 1 osmina, b. 1 trećina, c. 2 trećine, d. 7 osmina. Prema zakonu radioaktivnog raspadanja, broj jezgri koje se ne raspadnu nakon vremena T dan je ovim izrazom. Kako je zadano da je vrijeme jednako 3 vremena poluraspada, tada broj jezgri koje se nisu raspale jednak je N0 osmina. Nadalje, broj raspadnutih jezgri jednak je delta N jednako je N0 minus N. Te kada uvrstimo poznate veličine i malo se opet poigramo s razlomcima, dobijemo da delta N iznosi 7 osmina N0. Kako se traži koliki je to dio od početnog broja jezgri, možemo zapisati da je delta N kroz N0 jednako 7 osmina. Prema tome, točan odgovor D. Nakon zadataka s državne mature riješimo i par primjera. Za koje vrijeme opadne aktivnost radioaktivnog kobalta 60, kojemu je vrijeme poluraspada 5,3 godina, na 1/4 od početne vrijednosti? Zapišimo si zadane veličine, te veličinu koju trebamo izračunati. Prisjetimo se, aktivnost radioaktivnog raspada definirana je ovim izrazom. Uvrstimo na početku zadanu vrijednost aktivnosti. Sada ćemo ovu jednakost podijeliti sa A0, te dobijemo ovaj izraz. Djelujemo nadalje prirodnim logaritmom ln, te slijedi i ova jednakost. U našem primjeru trebamo odrediti za koje vrijeme opadne aktivnost radioaktivnog kobalta 60. Izvedimo izraz za vrijeme. Uvrstimo poznate veličine te izračunamo da vrijeme za koje će opasti aktivnost radioaktivnog kobalta 60 iznosi 10,6 godina.
Riješimo i ovaj primjer. Radioaktivnim raspadom uran-238 prelazi u olovo-206, koliko se alfa čestica i beta čestica pri tome emitira. Prisjetimo se, pri nuklearnim reakcijama vrijedi zakon očuvanja ukupnog broja nukleona, također i vrijedi zakon očuvanja električnog naboja. Riješimo ovaj primjer. Neka nam je x broj alfa čestica, a y broj beta čestica. Prema zakonu očuvanja nukleona možemo zapisati x puta alfa jednako je 238 minus 206. Rješavajući ovu jednakost dobijemo x puta alfa jednako je 32. Prisjetimo se, kako je alfa čestica jezgra helija, iz čega slijedi da je alfa jednako 4, tada možemo izračunati x. X jednako je 8. Možemo zaključiti da nam je potrebno 8 alfa čestica. Nadalje, prema zakonu očuvanja količine naboja, možemo zapisati ovaj izraz. Te izračunamo. Prisjetimo se, beta čestica je elektron, iz čega slijedi da je beta jednako minus 1. Uvrstimo to u našu jednakost. Također, uvrstimo i broj alfa čestica, te izračunamo da y jednako je 6. Znači, potrebno nam je i 6 beta čestica. Na kraju možemo prikazati tu nuklearnu reakciju. Danas smo analizirali primjenu radioaktivnog zračenja i opisivali smo njihov učinak na žive organizme. Puno uspjeha u daljem radu. Pozdrav!